Tesla ili Marconi? Tko je izumitelj radija? Pitanje je to koje još i danas postavlja veliki broj znanstvenika. Mi vam u rubrici Hrvatski izumi donosimo odgovor upravo na ovo pitanje. Guglielmo Marconi je univerzalno poznat kao otac radija. Izum patentiran 2. lipnja 1896. godine u Londonu predodređen je da za uvijek promijeni način komunikacije. Ipak, mnogi stručnjaci i znanstvenici imaju dovoljno snažne argumente koje pokrepljuje čak i sudska presuda da se u stvari veliki dio zasluga za ovaj izum pripisuje Nikoli Tesli, sjajnom znanstveniku koji je tijekom cijelog života imao nesreću da su drugima pripadale zasluge za brojne njegove ideje. O dvijema najpoznatijim krađama govorilo se za vrijeme Teslina života, tko je izumio radio i tko je pronašao X zrake. Polemika postaje još napetija kad uzmemo u obzir da su za obje njihovi priznati izumitelji Guglielmo Marconi i Wilhelm Conrad Röntgen dobili Nobelove nagrade za fiziku. U studenom 1900. godine Tesla se obraća biznismenu JP Morganu, tražeći od njega financijsku pomoć za pokuse kojima bi, kako je tvrdio, otkrio način za bežični prijenos struje. JP Morganu svidjela se Teslina ideja. Financirao je izgradnju tornja zvanog Wardenclyffe, kojima bi se slao radio signal, pa čak i električna energija. No ipak konstrukcija tornja nikad nije dovršena zbog prevelikih financijskih izdataka. Još jedan od razloga prestanka Morganovog financiranja je taj da je talijanski znanstvenik Guglielmo Marconi 1901. godine preko Atlantika odaslao radio signal bežičnim putem. Iako bez svjedoka koji potvrđuju Marconijevo dostignuće, Talijanu je to priznato. Tesla je tvrdio da je Marconi to uspio koristeći čak 17 njegovih patenata. Patentni zavod ignorirao je Teslu i 1904. godine odlučio je predati Marconiju patent za izum radija. Zašto? Mnogi su već tada tvrdili da je razlog tome Marconijevo prijateljstvo s moćnom američkom elitom u kojoj je bio i Thomas Alva Edison, poznat kao još jedan kradljevac Teslinih izuma. Da stvar bude još gora, za razvijanje bežične telegrafije Marconi je 1909. godine dobio i Nobelovu nagradu. Tesla i Marconi susreli su se na sudu 1915. godine. Tesla je tužio Marconija za korištenje njegovih patenata, a Marconijev glavni argument u obrani bio je da se ne zna služiti Teslinim izumima. Taj argument bio je dovoljno jak da uvjeri sud pa donese presudu u njegovu korist. Ta je nepravda ispravljena kad je 21. lipnja 1943. godine Vrhovni sud Sjedinjenih Američkih Država oduzeo Marconiju patent i predao ga Tesli. Nažalost, Tesla to nije doživio. Preminuo je 5 mjeseci prije presude. Što je natjeralo sud da promijeni mišljenje? Pravedna presuda donesena je iz sebičnih razloga. Marconi je tužio Sjedinjene Američke Države za korištenje njegovog patenta u Prvom svjetskom ratu. To se Sjedinjenim Američkim Državama nije svidjelo, te je Vrhovni sud odlučio predati patent već preminulom Tesli i na taj način izbjeći tužbu. Tesline ideje o bežičnom prijenosu radiosignala i električne energije puno su utjecale na društvo kako danas poznajemo. Poznata tvrtka Apple koristi upravo njegove ideje u razvoju svoje tehnologije. Neki od njihovih mobilnih uređaja, kao i uređaji brojnih drugih tvrtki, pune se putem bežičnog slanja električne energije. Ostaje nam jedino maštati u kakvom bismo svijetu danas živjeli da koristoljubivo društvo nije onemogućilo razvijanje velike vizije o budućnosti koje je imao genije i Smiljana. A sutra vam donosimo priču o gospođi koja je stvorila jedinstvenu kombinaciju nekoliko vrsta začina i 7 vrsta sušenog povrća. Upoznat ćemo Zlatu Bartel, tetu Vegetu.